Na završnici prvenstva Hrvatske za kadete snage je odmjerilo ukupno 9 najboljih momčadi iz natjecateljskih skupina diljem Lijepe naše, a naslovom prvaka države na koncu se okitila družina uspinjače Gimke. Gimka je prošle godine poražena od Broda u finalu, sada se uz prefiks uspinjača uspjela uspjeti do vrha. A dobri domaćini opet su bili Slavonci. Nakon prošlogodišnjeg finalnog turnira u Slavonskom Brodu, ove godine mjesto odigravanja bilo 83 km istočnije u Vinkovcima i u organizaciji prvaka Istoka malonogometnog kluba Aurelija. Prije svega mi smo izrazito ponosni što smo dobili mogućnost organizaciju turnira. Mi smatram da smo odradili na jednom visokom nivou i više manje sve što smo zamislili ostvarili smo, tako da vjerujem da neće biti nekih zamjerki na račun organizacije. U subotu i nedjelju razigravalo se po skupinama, svaka s po 3 momčadi, a najizjednačenija je bila skupina A u kojoj se na račun gol razlike dalje provukla uspinjača kao pobjednik skupine, te Kvarner kao najbolji drugoplasirani, dok su Splićani ostali kratkih rukava. I branitelj naslova Brod 035 zapeo je na začelju skupine bez bodova, a iz skupina B i C u polufinale su se probili Vrgorac, jedini koji je ostvario 2 uvodne pobjede, te Sesvetski Alumnus. Dvoboji za finale nisu ponudili osobitu neizvjesnost. Alumnus je s 4-1 nadigrao ekipu Skvarnera, a uspinjača Gimka bila za još jedan gol uvjerljivija protiv Vrgorca. Vrgorčani i Primorci tako su igrali susret za 3. mjesto u kojem je momčad s juga bila uspješnija. Povela je već u 5. minuti golom Marina Trlina nakon prodora po desnoj strani i udarca ljevicom. Iz slične pozicije, ali drugom nogom, pogodio je 5 minuta poslije Josip Granić. Do poluvremena, međutim, Kvarner se vratio u egal. Mario Jurković iz teške pozicije iznenadio vratara i pronašao idealno rješenje za 2-1, a na 2-2 izjednačio u 14. minuti Din Pozderac, najbolji strjelac skupine Zapad 2, s čak 30 pogodaka. I u drugih 15 minuta sličan scenarij, opet Vrgorac odlazi na 2 gola prednosti s godicima Josipa Govorka i Dominika Hercega nakon duplog pasa s Ivom Martincem. Mogući novi povratak Kvarnera najavio je 3 minute prije kraja Teo Hajdaraj, vratar Vukosav, nakon nekoliko obrana njegovu loptu nije uspio dohvatiti. Ali nisu ni crni dohvatili bijele, iako su pokušali, no na kraju je Vrgorac samo potvrdio pobjedu. U posljednjoj minuti, u prilično zanimljivoj situaciji, Duje Dragičević prvo se izborio za loptu i pao, a Mario Erceg prometnuo ga je u ležećeg strijelca. Iako je reakcija sudca na trenutak iznenadila, ispostavilo se da je pokazao na centar za konačnih Vrgorac 5, Kvarner 3. Mislim da smo bili bolja ekipa danas, da smo zasluženo pobjedili. Vodili smo 2-0, vodili smo i više puta i mislim da smo zasluženo pobjedili, jer smo bili 3. mjesto. Ekipe su stvarno jake i mi nismo ekipa malog nogometa, mi smo se skupili sa velikog i stvarno smo dobar rezultat napravili. Uvijek može bolje, ali evo, pokušavamo, trudimo se, pogotovo evo, u Vrgorcu. Pohvalio bi evo i momke koje trenira Duško Martinez, danas je ostao s njima, on nije bio tu radi reprezentativnih obaveza. Radimo s njima, trudimo se koliko možemo, može bolje uvijek, a nadamo se da će doći taj trenutak da nas neko podrži malo još na većoj razini. U finalu stari znanci suparnici iz iste zapadne skupine prvog dijela natjecanja, u kojoj su u 2 međusobna ogleda upisali istovjetne 4-2 pobjede. Zanimljivo, prošlog mjeseca njihove su seniorske momčadi u obližnjem Brodu igrale finale kupa, slavila je i tada uspinjača Gimka. Bila je konkretnija i u uvodu finalne utakmice, ali poveo je u 10. minuti Alumnus. Dominik Šuart osvojio je loptu, pa nakon odigravanja s Lukom Feratom završio akciju pogotkom. Odgovor je stigao poslije 2 minute. Petar Petriško asistira, a Vito Devčić iz trka poteže za 1-1. Bio je to rezultat poluvremena, a nakon 5 minuta igre u nastavku na sličan način Gimka preokreće rezultat. Sada je Cigler ostavio loptu, Pavić gađao, a Petar Petriško iz blizine pogodio za 2-1. U preostalih 10 minuta Alumnus je svim silama pokušao izjednačiti, najbliže su bili Burčul koji je naciljao okvir gola, te kapetan Jurić udarcem iz blizine koji je obranio vrlo dobri vratar Mlinarić. Ni igra Alumnusa s vratarom u polju nije donijela promjenu rezultata, pa je slavlje igrača u plavim dresovima moglo početi. U našoj regiji ima puno kvalitetnih momčadi. Mi smo pokazali da smo najkvalitetnija momčad jer smo bili prvi u regiji. I trudili smo se kroz cijelu godinu, smo naporno radili da bi došli do ovog cilja. Jako dobro finale, tvrdo.
nijanse su stvarno odlučivale ko će pobijediti. Mi smo poveli, uspinjača je nažalost okrenula utakmicu i imali smo svoje prilike za izjednačiti, nažalost nismo i možemo reći zaslužena pobjeda na kraju uspinjače koja je bila spretnija i sretnija u tim svojim situacijama. Kvaliteta možda najjača do sad, iskreno, jer sve momčadi su bile stvarno one od kojih se možda malo očekivalo da će biti kao lošije, su zapravo to pokazale, da je to jako pogrešno i sve utakmice su bile na visokom nivou i samim tim i pohvalio organizatora koji je napravio jedan vrhunski posao, čak možda najbolji do sad od svih završnica kojima sam sudjelovao. Najbolji igrač i strijelac završnice Petar Petriško i Lovro Cigler dolaze iz redova pobjednika, dok je najbolji vratar alumnusov Ivan Mandić. Nagradu za fair play dobila je momčad Kvarnera. Pohvale su stigle na račun svim akterima, a osobito organizatorima, što su istaknuli svi sudionici završnog turnira. Stoga, evo, domaćinima i završna riječ. Završnica kao završnica smatram da je super stvar, ali također mislim da bi trebalo biti više kola u samom natjecanju. Naši dečki su odigrali 7 kola prije ove završnice i nama kao klubu je malo teže animirati tu djecu da se bavi ovim predivnim sportom ako će imati samo 7 utakmica u godini plus završnica. Dakle, kažem, završnica kao završnica super, fenomenalna stvar, trebaju se naći svi klubovi, samo da je ovo, recimo, sezonu proširiti na više kola. I za sam kraj, uz scene zasluženog slavlja pobjednika, potpuna poanta okupljanja kroz misao i smiješak kapetana poraženog sudionika finala Frana Jurića. Ma, fenomenalno. Od ljudi, od svega, stvarno, svi opušteni, veseli i super.